Konačno pozitivne vijesti za stanovnike Nuncijate. Pješački prijelaz samo što nije. Barem ako je vjerovati gradonačelniku Matu Frankoviću koji se na svom Facebook profilu pohvalio kako su Hrvatske ceste potvrdile financiranje privremenog pješačkog prijelaza. Nakon ishođenih svih potrebnih suglasnosti za pješački prijelaz Nuncijata, te nakon izrađenog troškovnika, Hrvatske ceste su potvrdile da će u potpunosti financirati izgradnju navedenog prijelaza koji će podignuti razinu sigurnosti pješačke komunikacije Nuncijate, a do rekonstrukcije ceste od mosta doktora Franja Tuđmana do Iline Glavice. No umornim stanovnicima Nuncijate dosta je obećanja koje slušaju svih ovih godina, pa tako i na još jedno u nizu gledaju s dozom opreza. Mi stanovnici gore na ovom dijelu grada već duže vrijeme živimo jednu duboku religiju. Religioznost, to je da vjerujemo, ali ne vidimo. Tako da na tjednoj bazi čitamo razne pomake, suglasnosti, dogovore, sastanke, međutim i dalje se još ništa ne mijenja. Sigurno pozdravljam da je grad Dubrovnik nakon ovoliko godina apela, ipak kad se pokrenuo 7 mjeseci, napravio si potrebnu papirologiju i loptice prebačene na Hrvatske ceste koje su sada tu da realiziraju. Govoreći iz iskustva s apelima upućenima prema gradskoj upravi, Đerek ističe kako je teško prejudicirati kad bi se mogao očekivati početak radova. S obzirom da je gradu trebalo 7 mjeseci, ja ne znam u kojem će vremensko razdoblju Hrvatske ceste to početi, a evo, mogu reći, ako se stavim neku klasu optimist, naredna 2-3 mjeseca, mislim da će vrlo teško početi ti rad. I ja sam poslao mail u prošli četvrtak, međutim još nisam dobio odgovor kada bi to trebalo početi. Sigurno da što prije počnu, to bolje. U nadi da će u konačnici doživjeti pobjedu i dobiti ono što zaslužuju, stanovnici se nadaju, kako ističe Đerek, da priča neće dočekati jesen ili još neke dalje dane. Pa to će biti pobjeda svih nas gore stanovnika, jer bez ovoga i bez vas medija sigurno da ne bi došli ovako brzo do ovoga pješačkog prijelaza. Čekao bi se rekonstrukcija koja, evo, nemamo još nikakvih vijesti ni o suglasnosti HIE ni ništa, znači to je sve negdje u zraku i kad bi ti radovi počeli, što, ko zna kad bi to bilo. Na ovaj način ipak možemo očekivati kroz narednih 3-4 mjeseca, evo, kakvu takvu sigurnost za stanovnike i djecu ovoga dijela grada. Sretni su stanovnici Nuncijate što se sigurnost za njihove najmlađe uskoro bliži realizaciji, no i dalje strepe da sve ne ostane samo na riječima, ali i da se realizacija koja se očekuje u srcu sezone ponovno ne oduži iz nekih drugih, samo nadležnima poznatih razloga.